Dobrodošli u emisiju Glas Amerike News Flash. S vama u studiju u Washingtonu Žoš Crmarić. Pregled vijesti započinjemo ovdje u prijestolnici Sjedinjenih Država. Bijela kuća danas objavljuje plan pojačanog državnog nadzora nad rizičnim investicijskim poslovima koji su pridonijeli najtežoj financijskoj krizi u više desetljeća. U želji da pridobije podršku Kongresa za 3 bilijuna i 550 milijardi teški proračun za sljedeću fiskalnu godinu, predsjednik Obama konzultirao se s demokratskim senatorima. Prijedlog proračuna koji predviđa veliki budžetski deficit kritiziraju ne samo republikanci, nego i neki demokrati. Što se vanjsko-političkih aktivnosti tiče, američki se predsjednik sastao s glavnim tajnikom NATO saveza Japom Dehopom Skeferom. Uz misiju u Afganistanu razgovaralo se, kako je izjavio predsjednik Obama, i o ulozi NATO-a u odnosima s Rusijom. Ti odnosi, rekao je Obama, trebaju biti u skladu s načelom da članice NATO saveza mogu biti sve zemlje koje to žele. Američka državna tajnica Hillary Clinton nastavlja posjet Meksiku. Nakon razgovora s predsjednikom Felipeom Calderonom izjavila je da će Washington stajati uz svog južnog susjeda u borbi protiv narkokartela, te da su i Sjedinjene Države djelomično odgovorne za val nasilja u Meksiku, jer je u Sjedinjenim Državama potražnja za drogama velika. Gospođa Clinton je rekla da ta potražnja, zajedno s krijumčarenjem oružja iz Sjedinjenih Država u Meksiko, potiče rast meksičke narkomafije. Washington na jugozapadnu granicu šalje dodatne agente, opremu i stručnjake, a ministrica državne sigurnosti Janet Napolitano kaže: Imamo dvostruki cilj. Prvi, pomoći vladi Meksika da razbije ove ogromne narkokartele koji svakodnevno prebacuju velike količine ilegalnih narkotika u našu zemlju. Drugi cilj je spriječiti širenje nasilja preko granice. Janet Napolitano dodaje da i u američkom pograničnom području nasilje uključuje prvenstveno meksičke kartele. Washington planira udvostručiti sigurnosne snage na granici s lokalnim i saveznim agentima. Kina je zatražila od Sjedinjenih Država da više ne objavljuje svoje godišnje izvješće o stanju kineskih oružanih snaga, ustvrdivši da su navodi iz ovogodišnjeg dokumenta neutemeljeni, te da predstavljaju miješanje u unutrašnje stvari. Glasnogovornik kineske diplomacije izjavio je da američko izvješće i dalje preuveličava značaj navodne kineske prijetnje. Američko ministarstvo obrane jučer je objavilo da kineska vojska razvija tehnologije koje bi se mogle iskoristiti u mogućim konfliktima u svemiru, u kibernetičkom prostoru te na nuklearnom planu, što može ugroziti ravnotežu snaga u Aziji, a možda i šire. Sjedinjene će države u sljedećih nekoliko godina potrošiti milijarde i milijarde dolara na obnovu infrastrukture te na gradnju nove. Jedna od profesija koja će sigurno profitirati od masovnog plana ekonomskih poticaja predsjednika Obame su građevinari. Na nedavno održanom natjecanju Grad budućnosti moglo se vidjeti kakva je budućnost američkog građevinarstva. U projektiranju ovog ekološki ispravnog i efikasnog urbanog centra natjecalo se 38 najboljih srednjoškolskih timova od 1100 koliko ih je pristupilo natjecanju koje je organizirala profesionalna udruga američkih građevinara. Godina je 2171. Lokacija blizu Reykjavika na Islandu. Projektirali su je učenici iz jedne srednje škole u Ohaju. Pitanja sudaca iz žirija prilično su teška. Objasnite kako će se grad opskrbljivati vodom. Hoće li se ona reciklirati? Kako će se pročišćivati? Ili će se morati štedjeti u opskrbi? Natjecatelji objašnjavaju uštede u opskrbi vodom, što je ove godine i tema natjecanja za Grad budućnosti. I time smo došli do kraja emisije News Flash. Budite s nama ponovno sutra u isto vrijeme.